Don. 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 He did. He did. He did. He did. Norris. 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 Said a much of a selling thing. Said I'm some more child soon to his good end. Or said I'm more exchange now. Ne, što je ljubav, ne znam. Ni što je sreća, ne znam. Ne, ne znam. Htio bih se smijati, ali već znam što je smrt. Koliko hlada i zelene mržnje u ljudskom oku, a u srcu, u srcu, što čovjek ima tamo? Sedam otoka, zelen, ti, plavi. Sedam samoća o sunci i drugu. O sedam mojih černja. I ptice čujem, bez radosti ih slušam. Malene ptice, kad će vas ljudi moći lakim srcem slušati? O, da sam trava, pa tiho, tiho rastem. Do travke svoje, za kamenom zaklonjen od naleta vihora. Ako već nisam kamen, ni voda, ni val, ni duboka noć. Što nisam bor samotni, kad već moram živjeti? Sedam otoka, zelen, ti, plavi. Sedam samoća u suncu izgubljeni. O sedam mojih čežnja. Ovo da sam jelen, da pijem bistru vodu što teče, teče iz snijega preko šljunka. Što želim, pitaš? Malo ja želim, malo. Sunce, kruh i sol, šumu, vodu i tvoj smijeh. Malo ja želim, malo. Uzmite mi sve, ali snove vam ne da. O, vječo tanka! Neću da te otvori, da ne prosuziš javo. San je bogatstvo, ali kako je zla? Kako zav zna da gladi, kad ti uz mene dišeš? Ako ja živim, onda i ti kamen šubro govori. Ah, hoće li već doći? Hoće li ljubav doći? Sedam otoka, zeleni, tih, plavi. Sedam samoća u suncu izgubljeni. O sedam mojih čežnja. Ko da sam zdenac? Sa strašnim pirom vijeke. Iz nadubine, zvijekom ludih voluda od srušenog kamena. Crna je ptica, polagano i sama, u teški vjetar, nežemno i golemo, olujom odlistala. Dala sam ti cvijet, i dušu sam ti dala. Bacio si cvijet, što će ti onda duša? Nisi to smio, ne, ne! Krošnje pada i drugi, treći.
godine moje dječak postao mladiće i otišao u svijet juče Milastavicu Milastavicu koju si povezao ranjeno krilo neće zadržati u jesen ni mladića kad mu bude vrijeme. Boga mladića, o, da ugledam se još jedan put samo ili bar začujem glas njegove svijalice. Ne, nikada. Rada, vraćam se u gluhe uši. Ribaru, ribaru, kaži nam ribaru, kakvi su ljudi uništili grad. Ljudima ih ne mogu zvati. Kaže ribaru, ribaru, ribaru. Imala sam tri braka, nikog drugog nisam imala. Kao
zidovi ostro strše. Jao, jao! Mladiću, djevojko! Kad bolje gledam, radovi davne propasti na svaku su kući. Na ruševinama zidova sunčaju se guštenice. Proljetne trave i grmovi zakrčuju ulice. Iz napuklih zidova rastu borovi. Na gradskom trgu oči su razvaljene. Izvor je zasipnut. Voda ne peče. Divni je grad mrtav. To je okružno. Mladiću! Ti si tužan, djevojko! Nemoj plakati! S istoka, sjevera! Juga i zapada! Mladi, snažni, lijepi i okretni! Sa svih strana nagrču ljudi, dječaci i starci! Žene i djevojke! Mudri ribari i tužne sitnice! I djeca mala! Čuli smo udarce tvoga čekića i došli smo sa svih strana.
suncu isklesa. Svi zidovi na suncu podignu.